Povodom obilježavanja Dana planeta Zemlje, grad Sisak već treću godinu za redom organizira manifestaciju Zeleni tjedan. U sklopu Zelenog tjedna organizirane su razne tribine, ekološke akcije, edukacije i to sve s ciljem osvještavanja građana o važnosti očuvanja majke prirode. Zeleni tjedan ove godine održava se od 13. do 21. travnja i kao prošlih godina u njega će biti uključene sve generacije i uzrasti. Obilježavanje Zelenog tjedna počinje već sutra s izletom na Hrastovačku goru. Izlet organizira Planinarsko društvo Sisak, koje će ujedno obilježiti i 30 godina postojanja. Sam program Zelenog tjedna ove godine počinje sa jednim zanimljivim planinarskim pohodom na nama blisku i dragu Hrastovicu, gdje će se članovi Hrvatskog planinarskog društva Sisak zajedno sa svim našim sugrađanima koji to žele uputiti na jedan lijep i poučan izlet na nama omiljenu Hrastovičku goru, gdje ćemo naravno se svi, nadam se, zbog vremena lijepo i provesti. Evo, možda za spomenuti je da je organizirani prijevoz za sve oni koji nemaju svoj prijevoz. Znači, ujutro u 9 sati polazi autobus sa autobusnog kolodvora koji će sve zainteresirane odvesti put Hrastovice. Na zabavni izlet u Hrastovicu pozvani su svi. Polazak je u 8 sati sa autobusnog kolodvora, a u planinarskom domu čeka vas i grah. Tijekom Zelenog tjedna moći ćete saznati i više o solarnim ćelijama i modelima energetske učinkovitosti. Zeleni tjedan zaključit ćemo 21. travnja sa jednom zanimljivom biciklijadom, znači koja će biti onako, bit će dvije biciklijade, jedna ozbiljnija od nekih 30 km i jedna onako za one naše manje sugrađane, koja će biti u sklopu jednog biciklističkog sajma koji će se odvijati na našoj gradskoj tržnici Kontroba. A između biciklijade i planinarskog pohoda, znači, imamo još organizirano čitav niz drugih događanja, tako da će naš upravni odjel koji se bavi zaštitom okoliša i energetskom učinkovitošću organizirati dvije tribine na kojima će se govoriti o, možemo to reći, ekološkom načinu grijanja i o tome kako ostvariti uštede za svoje kućne budžete, znači danas u vrijeme krize i visokih cijena režije, znači kako se što jeftinije i što kvalitetnije grijati. Dječji vrtići uređivat će cvjetne gredice, a svi građani iduću se subotu mogu priključiti zelenoj čistki u sklopu koje će se čistiti divlji deponiji. O kojim lokacijama se točno radi, obavijestit ćemo vas u idućoj emisiji. U svakom slučaju, priroda traži našu brigu. Na nama je da pokažemo koliko smo ekološki svjesni.